Tarako je najnoviji i najveći Seatov model. Premijerno je predstavljen u rujnu na salonu automobila u Parizu, a mi smo sada u zaleđu Barcelone gdje ga imamo priliku prvi puta i isprobati. Riječ je o velikom SUV-u C segmenta kojem su najbliži korporacijski rođaci Škoda Kodiaq i Volkswagen Tiguan Allspace. Krasi ga novi obiteljski dizajn, iako to su prepoznatljiva svjetla s LED tehnologijom, a ljudi Seata nam kažu da se tu može vidjeti i lice novog Seat Leona koji bi trebao stići sljedeće godine. On je već na prvi pogled impresivan ne samo svojim dizajnom, nego i dimenzijama. Produljen međuosovinski razmak i dodani stražni previs nude prostor za dodatni treći red sjedala. Traga također prepoznatljivi Seat s karakterističnim oblikom svjetala, a jedan od prepoznatljivih detalja iz Volkswagenove korporacije, koju sada imaju i Porsche i Audi, je i ovaj ovdje element između stražnih svjetala. U prezentaciji naglasak je stavljen na benzinske motore, 1,5-litreni i 2-litreni turbobenzinski TSI motor. Naravno, tu je i 2-litreni turbodizelski stroj. Pogon može biti na prednje ili na sve kotače, a mjenjači su ručni sa 6 stupnjeva ili automatski DSG.